Gotovo punih 8 godina čekali smo novu pobjedu jedne od najvećih momčadi u povijesti Formule 1. Juan Pablo Montoya triumfirao je u Williamsu u Brazilu 2004. A danas u veličanstvenoj utrci za veliku nagradu Španjolske Pastor Maldonado, 27-godišnjak iz Venezuele, upisao se u povijest. Njegova prva i 114. pobjeda za momčad Sir Franka Williamsa, koji je jučer proslavio 70. rođendan. Čudesno. Maldonado je izgubio vodeću poziciju na startu. Do prvog zavoja brži je bio Alonso. Slijedili su Raikkonen, Rosberg, Grosjean, Schumacher, Vettel, Button i Kobayashi. Hamilton je zbog kazne startao posljednji i već nakon 3 kruga borio se za 15. mjesto. Red Bullov dvojac prvi je krenuo u bokseve već u 7. i 8. krugu. Alonso je ušao u 10., a Maldonado u 12., no poredak se nije promijenio. Ponovo smo gledali fantastične obračune na stazi. Hamilton je lovio i preticao, Massa i Vettel zaradili su drive-thru kazne zbog nepoštivanja žute zastave, ali brzo je Vettel napao Buttona pa su se priključili i Massa i Di Resta. Schumacher se zabio u Bruna Senu i morao je odustati. Sergio Perez u Zauberu imao je peh u boksu, srušio je mehaničara pa kasnije odustao. Kamui Kobayashi u drugom Zauberu odvozio je paklenu utrku, prošao i Vettela i Rosberga na stazi i završio na 5. mjestu. Nakon drugog prolaska kroz bokseve, Maldonado je napravio čudo. Prošao je Fernanda Alonsa i na kraju povijesna pobjeda za Pastora Maldonada ispred Alonsa i Raikkonena. Bivši svjetski prvaci podigli su Maldonada na ramena na pobjedničkom postolju. Grosjean je bio 4., pa Kobayashi, Vettel, Rosberg, 8. je s 24. mjesta završio Hamilton, a bodove su još osvojili Button i Hülkenberg. U prvenstvu Vettel i Alonso imaju po 63 boda. Red Bull vodi u poretku konstruktora. Za 2 tjedna vozi se velika nagrada Monaka, posebna utrka u jednoj od najboljih sezona Formule 1 u povijesti. 5 utrka, 5 različitih vozača iz 5 različitih momčadi s pobjedama, veličanstveno.